Za rolat ovdje imam 600 grama bijelog mesa. Bijelo meso sam samlela i zamesit ću ga sa jednim jajetom. Stavit ću 2 kašike trezli, malo senfa, začine, znači so, vegeta i peršun. Zatim ću složiti na dno slaninu, to jest ovu pančetu na tanke kriške, a na nju stavljam rolat kad ga zamesim, a zatim na rolat ide ovaj hamon, to jest šunka i stavit ću sir. Sad ćemo sve ovo zamesiti, izmiješati, dobro sjediniti. Ovdje ću na papir prvo složiti slaninu. Stavljam piletinu. Znači, dole sam stavila 200 grama slanine. Sad ovdje stavljam šunku. Možete koristiti suvi vrat, pečenicu, šta god želite. I sad ću ovdje staviti sir. Pogledajte. Ovaj deo ovdje ću zatvoriti slaninom da ne iscuri sir.